Gospodine Štrliću, Hrvatski laboristi drže čvrsto treće mjesto na ljestvici političkih stranaka. Od jučer ste i vi u Hrvatskim laboristima, dobili ste mjesto predsjednika Splitskog ogranka. Kako to da ste se odlučili politički aktivirati? Pa, učinilo mi se nepristojnim u ovoj situaciji u kojoj je danas grad, pa i država, šutit. Čini mi se da se nisam uključio i ponudio da svoje iskustvo stavim u službu, ako se ono pokaže potrebnim, da bi pukao. Dakle, svaki misleći građanin grada Splita mora i treba progovoriti, mora se uključiti. Ja sam izabrao laburiste jer je to, čini mi se, stranka poštenih ljudi i otvorena svima. HDZ i SDP nekako nemaju šanse u Splitu proteklih godina. Pa, HDZ i SDP proteklih godina su vladali Splitom. Su vladali proteklih, naime prije ove zadnje četiri godine. Oni su godinama bili vlast u gradu, međutim, ove zadnje četiri godine smo doživjeli strmoglavi pad i zadnje je vrijeme da se u Splitu uhvatimo svi za jedan štap, pa ako treba da napravimo i gradsku vladu spas. Kolegice Popović, želite komentirati Split? Pa prije Keruma je tu bilo velo mjesto, dakle već dugo SDP i HDZ imaju problem sa Splitom, vidi se to i u najavama ovih lokalnih izbora. Ono što bi samo obratilo se malo na anketu, 40% ljudi namjerava apstinirati da su sutra izbori, 11% ne zna za koga bi glasalo. Dakle, u tom dijelu se nalazi jedan prostor koji će stranke morati animirati. Zašto bi apstinirali? Zato očito što ne vide u ovoj ponudi ništa. Ovo što govori gospodin Štrlić je ulazak u laburiste trenutno probitačan, jel? To je jedina stranka koja se penje na ljestvici popularnosti, ona daje očito neke nade ljudima jer očito se povećava broj ljudi koji joj vjeruju i sad je u stvari najzahvalnije ući u laburiste kada se razmišlja o lokalnim izborima. Na Štrliću, dakle vaš šef stranački, gospodin Lesar je drugi na listi pozitivaca. Jeste li razgovarali s njim? Hoćete li biti kandidat za splitskog gradonačelnika? Vladali ste HNK-om, bili ste i intendant? Da, nisam vladao, nego upravljao. Bilo bi neozbiljno da nakon sinoćnog izbora, ja već danas govorim o našem kandidatu za gradonačelnika. Prije svega moramo završiti, započeti posao, to je definitivno napraviti program. Ja očekujem da će se ovaj put birati i neki programi, a ne samo ljudi. Ja bih volio da oko našeg programa okupimo kvalitetne ljude bez obzira na stranačku pripadnost, jer situacija je ozbiljna. Dakle, još na to pitanje ne mogu odgovoriti decidirano i jasno. Ima vremena. Jučer ste rekli kako se politika s vama igrala predugo, te da je šutnja dovela do situacije u kojoj se nalazimo. Je li toliko ozbiljna situacija u Splitu? Pa je, kako nije ozbiljna. Gledao sam zadnje gradsko vijeće gdje se izrijekom reklo da je gradska blagajna prazna. Nije ona samo prazna, ona je, bojim se, u debelom minusu. I zadatak buduće uprave će biti prije svega sanirati taj minus. Dakle, investicije, bojim se da neće biti sredstava za investicije. Ne znam u kojoj situaciji participiranje prema evropskim fondovima. To su jedini zdravi novci koji se mogu izvući, ali oni traže dvogodišnju pripremu projekata. Mi u Splitu već nekoliko godina nismo vidjeli kako izgleda dizalica, a dizalica i građevinski sektor bi trebao biti pokretač zapošljavanja, punjenja gradskog proračuna, otvaranja novih radnih mjesta i svega onoga, dakle, što ide uz zapošljavanje. Mi imamo 20.000 nezaposlenih u gradu. U gradu u kojem imamo sveučilište, gdje imamo 25.000 studenata. To je ogromna snaga i ogromni potencijal za koji se ja brinem kao profesor. Dakle, ja sam profesor. Što reći toj djeci? Gospodine Štrliću, kratko, jeste li spremni za lokalne izbore? Bit ćemo spremni. Još uvijek mislim da nismo, jer, kažem, ponavljam, od sinoć sam predsjednik ogranka, ali program se priprema, ljudi su svi
s oduševljenjem sinoć prihvatili svoje zadatke i sad moramo izvući najbolje što možemo iz svakog pojedinca da bi program bio čim bolji. Ponavljam, rekao sam na početku, volio bih da se biraju programi, a ne samo ljudi.